Dobar dan i dobrodošli u moj novi Target Beauty video. Danas ću govoriti o prirodnoj maski za kosu koju jako prestim. S obzirom da većina djevojaka danas svoju kosu i farba i pegla i sušuje na razno razne načine, našoj kosi je zbilja potrebna zaštita i njega. Maska koju ću ja danas raditi sastoji se od meda, maslinovog ulja i jaja. Jaja su jako dobra za našu kosu jer su puna proteina, minerala i biotina što nam omogućuje dubinsku njegu naše kose. U nastavku ću vam pokazati kako pripremam svoju masku i kako je namastim. U staklenu posudicu stavili smo jedno jaje i stavit ćemo dvije žlice maslinovog ulja. Isto tako stavljamo dvije žlice meda. Sad sve to skupa lijepo promiješamo. Kada smo napravili smjesu, znači četkicom za nanošenje, masku nanosimo na kosu. Znači pri ispiranju maske, obavezno masku moramo ispirati hladom do mlakom vodom, jer ukoliko budete ispirali vrućom vodom, jaje će vam se skuhati na glavi. Ostaše vam bijele komadiće. I na samom kraju vidimo kako je kosa mekana, sjajna, lepršava. Još jednom ću ponoviti, sve što sam koristila za ovu masku je jedno jaje, dvije žlice meda i dvije žlice maslinovog ulja. Obavezno pri ispiranju ove maske morate ispirati hladnom ili mlakom vodom. U principu ja ovu masku stavljam jedan put tjedno i držim je na glavi nekih sat vremena, do dva, ovisno kako imam vremena. Njega i zaštita naše kose je jako. Da si ti vidiš to šutim.